HDZ-a kažu da Milanovića financiraju Rusi. Postoje li dokazi za takve tvrdnje? Ako malo bolje pogledate što se događa od početka rata u Ukrajini, nije li vam čudno njegovo ponašanje, njegovo očito svrstavanje u stranu Rusije i u niti jednom trenutku osuda onoga što se događa u Ukrajini, iako je Hrvatska platila golemu cijenu u Domovinskom ratu? Nije li vam čudno, svima vama, meni i ostalo? Ako se tako nešto dokaže da je istinito, onda će posljedice za Hrvatsku, za mene, sve vas biti daleko sežne, puno veće od kompletnog njegovog nečinjenja tijekom zadnjih 5 godina. Treba li to dokazati? Evo, to vam je moj odgovor. Smije li se to izgovarati, a da se istovremeno nekada dokaze? Ja vam mogu govoriti što ja izgovaram, to je to. Ali govorimo znači, o tome indicije, da... Što ste rekli? Indicije da ga Rusi financiraju, nema dokaza. Idemo pogled dokaze. Dokaze se skupljaju i treba vrijeme da se to skupi. Ja u to ne ulazim, ja sam rekao moj vrlo jasan stav. Ali evo, nije li čudno od početka rata u Ukrajini njegovo ponašanje, koje je potpuno u suprotnosti svih saveznika, njegova proruska orijentacija, a imali smo Domovinski rat u Hrvatskoj. Zbog čega? Evo, vi meni recite. Zbog čega? Možda vi znate. Morate razgovarati sa HDZ-om, što on misli, ja sam nadstranački kandidat, ali jedna stvar je nedvojbena. Njega će vrlo brzo, a to je sigurno na izborima, opozvati hrvatski narod. Jeste li vi podržali jednu takvu inicijativu Sabora da se opozove predsjednika? Pitanje Sabora, trodiobe vlasti i to je ono najbolje što ja u ovom trenutku mogu reći. Se vratimo samo na trenutak na Rusiju i na financiranje Milanovića. Ako njega financira Rusija, kako vi financirate svoju kampanju? Za sada, dot jedna lipa koja je ušla u moju kampanju, sve čini sam, imenom i prezimenom. Ako bi se dokazalo da u istinu, evo rekli ste, možda postoje nekakvi dokazi koje ministar ima na temelju kojih donosi takve zaključke, ako bi se to dokazalo, kako biste vi kao njegov kandidat gledali na to da u istinu Rusija je ta koja financira predsjednika? Ja ću vam reći otvoreno kako ja na to gledam. Posljedice za Hrvatsku, za svakog građanina u Hrvatskoj, mene, vas, bilo koga, su daleko sežnije od svih posljedica koje je on izazvao svojim neradom tijekom zadnjih 5 godina i udaljavanjem Hrvatske od evropskog, ja bih rekao, vrijednosti sustava, od NATO-a i svega ostalo. Evo, to je moj stav. Idemo pričekati što će se događati u periodu koji je ispred nas. U trenucima najveće ugrozbe Europe i svijeta, u trenucima kad imate rat nekoliko stotina kilometara sjeverno od Hrvatske, kad imate nekoliko žarišta, pitanje nacionalne sigurnosti Hrvatske je ugroženo. Ja sam o tome govorio. Predsjednik se sjetio 2 mjeseca pred izbore, slati dopis, a 5 godina ga to nije zanimalo. I vi meni recite, je li to normalno? Apsolutno je ugrožena nacionalna sigurnost Hrvatske, jer postoje pravila, zakoni, a ja vam mogu reći iz iskustva i kao nastavnik, mi imamo i katedru, da to treba hitno riješiti. Jedini najbrži način je da se situacija stabilizira, da on ode u 2. mjesecu. Ja opet ponavljam, ja mu želim sve najbolje u životu, ali on mora otići zbog Hrvatske.